Postoji jedna greška koju dobri ljudi često rade. Daju povjerenje svima. Vjeruju riječima, vjeruju obećanjima, vjeruju da drugi ljudi razmišljaju isto kao oni. Ali jedna stvar koju sam s vremenom shvatio, nije svatko tko ti se smije tvoj prijatelj. I nije svatko tko ti nešto obeća stvarno spreman stati iza toga. Najskuplje lekcije u životu često ne plaćamo novcem. Plaćamo ih pogrešnim ljudima. Od malena nas uče da trebamo vjerovati ljudima. I to je lijepa ideja. Trebaš biti dobar, trebaš pomagati, trebaš imati povjerenja. Ali postoji jedna stvar koju ljudi zaboravljaju. Dobrota bez granica često postane slabost. Jer kada svima daješ pristup svom životu, daješ im mogućnost da utječu na tvoje odluke, na tvoje emocije, na tvoju budućnost. Po meni, najveći problem nije što ljudi vjeruju. Problem je što mnogi nikad ne nauče razlikovati kome vjerovati. Postoji velika razlika između biti dobra osoba i biti naivan. Dobra osoba pomaže drugima, ali pametna osoba zna kome daje svoje vrijeme i energiju. Jedna od najvažnijih stvari koje sam primijetio kod ljudi je ovo. Često više vjerujemo riječima nego djelima. Netko može govoriti tu sam za tebe, možeš računati na mene. Uvijek ću pomoći. Ali onda dođe trenutak kada stvarno treba nešto napraviti i odjednom nema nikoga. Zato gledaj ponašanje, ne obećanja. Jer riječi je lako izgovoriti, djela koštaju nešto. I ovo ne znači da trebaš postati hladan, ne znači da trebaš mrziti ljude, ne znači da nikome ne vjeruješ. To bi bila druga krajnost. Poanta je nešto drugo. Povjerenje se ne daje odmah. Povjerenje se gradi. Malo po malo, kroz vrijeme, kroz postupke. Pogledaj uspješne ljude. Ne mislim samo financijski. Općenito ljude koji napreduju. Oni obično imaju jednu zajedničku stvar. Ne dopuštaju svakome da ima pristup njihovoj energiji. Jer shvaćaju nešto. Tvoje vrijeme je ograničeno. Tvoja pažnja je ograničena. Tvoja energija je ograničena. Ako ih stalno daješ pogrešnim ljudima, nemaš ih za ono što ti je stvarno važno. Nekad najveći problem nisu ljudi koji ti otvoreno žele loše. Njih je lako prepoznati. Veći problem su ljudi koji su stalno oko tebe, ali te polako vuku dolje. Ljudi koji se smiju tvojim ciljevima. Ljudi koji ti govore nemoj pokušavati. To neće uspjeti. Budi realan. I nakon nekog vremena počneš vjerovati njima više nego sebi. Ovo sam shvatio. Nije svatko tko ti daje savjet, netko tko želi tvoj napredak. Neki ljudi ti daju savjete iz svojih strahova, jer oni sami nisu pokušali. I lakše im je uvjeriti tebe da ne ideš naprijed nego gledati te kako radiš nešto što oni nisu. Ali postoji i druga strana i ti moraš biti osoba kojoj drugi mogu vjerovati. Jer nije poanta samo pitati kome ja vjerujem. Treba pitati jesam li ja osoba kojoj drugi mogu vjerovati. Jer karakter se vidi kada nema publike, kada nema koristi, kada nitko ne gleda. Najveća životna greška nije vjerovati pogrešnoj osobi jednom. Svi to naprave. Greška je kada nakon iste lekcije stalno ponavljaš isti obrazac. Stalno daješ prilike ljudima koji ih ne cijene. Stalno ignoriraš znakove. Stalno stavljaš tuđe potrebe ispred svojih. Zato zapamti. Ne moraš mrziti ljude. Ne moraš biti sumnjičav prema svima. Ali nemoj zatvarati oči. Gledaj djela, gledaj karakter. Gledaj kako se netko ponaša kada nema koristi od tebe, jer tada vidiš pravu osobu. Ako si ikad vjerovao pogrešnoj osobi i naučio lekciju, napiši naučio sam u komentar. Lajkaj ako želiš još brutalnih istina o životu, novcu i ljudima. Podijeli s nekim tko treba čuti ovu poruku. Pretplati se jer ovdje pričamo o stvarima koje ti nitko ne kaže na vrijeme.